Bokić, dragi dijete! Kako lijepo što smo opet zajedno! Danas učimo razliku između voća i povrća. Ovo je crvene jagode. Wow! To je zelene limete. Wow! Ovdje jedan kokos. Wow! Ovdje imamo nar. Wow! Ovdje imamo kukuruz. Yay! I lubenicu. Wow! To je roza maline. Wow! Ovo je zvijezdasto voće. Wow! I zeleni krastavac. Wow! Ovdje je jedna dunja. Yay! Ovdje imamo tikvu. Wow! To je crvena rajčica. Wow! Ovdje je breskva. Wow! Imamo i bananu. Wow! To je zelena jabuka. Yay! Ovdje je naranđa. Wow! I žuti limon. Wow! Ovdje je kiwi. Wow! O, imamo i nektarina. Wow! I jednu slivu. Yay! To je crvena jabuka. Wow! Ovdje je mango. Wow! I imamo trešnje. Bravo, dragi dijete, super to bilo. S tobom bili Dada, Mama, Kids.